Sedam Palestinaca ubijeno je rano jutros u još jednom napadu na izbjeglički kamp Nuseirat. U napadima izraelskih snaga u cijelom pojasu Gaze ubijene najmanje 31 osoba u posljednja 24 sata, a više od 41 tisuće Palestinaca ubijeno je u posljednjih 11 mjeseci od početka izraelskog rata u Gazi. Unatoč neprestanom izraelskom bombardiranju, Ujedinjeni narodi produžili su kampanju imunizacije protiv poliovirusa u Gazi za još jedan dan. Cilj je cijepiti što veći broj djece na sjeveru pojasa. Više od 500 tisuća djece cijepljeno je otkad je pokrenuta ova kampanja početkom mjeseca. UN nije odustao od kampanje unatoč brojnim preprekama koje je postavljala izraelska vojska. Više informacija o napadima u pojasu Gaze donosi kolega Hani Mahmud. Jasno je da ljudi širom pojasa Gaze nemaju vremena žaliti i oplakivati članove porodice koje gube u ovom genocidu. Napadi ne prestaju. Istovremeno u bolnicama gledaju kako im odlaze njihovi najmiliji. Ranjenici se mole i nadaju oporavku, no napadi tokom noći ne samo da donose nove civilne žrtve, već je razaranje sve veće. Teško je ne primijetiti koliki je nivo destrukcije uzrokovan intenzivnom kampanjom bombardovanja u ovim centralnim dijelovima pojasa. Na ulicama su ruševine posvuda. Također, otpadne vode se slivaju ulicama jer su sistemi odvoda uništeni. Gađaju sve, od izbjegličkih kampova na istoku do ovih ovdje, u centru Deir al-Balaha te okolnim mjestima. Od Džabalije preko izbjegličkog kampa Al-Nuseirat pa sve do Rafaha, izraelska vojska izvodi smrtonosne napade. Ciljaju stambene zgrade, naselja, porodične kuće. Pripadnici civilne zaštite u Džabaliji još traže nestale pod ruševinama. Tri osobe su ubijene. Jedna raseljena porodica izbjegla iz istočnog dijela grada Gaze, smještena u Al-Nuseiratu, bila je u jednom od pogođenih objekata. Ubijeno je 11 osoba. Na jugu u Rafahu uništeno je još porodičnih kuća i zgrada. Najmanje 5 osoba je ubijeno, bili su članovi iste porodice. Ponavlja se stalno taj isti šablon u kojem cijele porodice nestaju. Stanovništvo je protjerano, puno trauma, pod stalnom prijetnjom od novih smrtonosnih napada.